Naizgled tiho i samozatajno, ušuljao se među trofejnije igrače u klubskoj povijesti, potpisao neke od najvećih utakmica Dinamova, Tajmelinea, a ove subote dočekao i zapažen jubilej, sjajni Maksimirski Branić, iranski reprezentativac s Tademo Harami, u prvenstvenom je dvoboju protiv Gorice upisao svoj, okrugli, 100. službeni nastup za Dinamo. Brojka bi nedvojbeno bila i osjetno veća da ga putem nisu kočile ozljede uslijed kojih je znao izbivati i mjesecima. Jedan od miljenika Maksimirskih su igrača, izvan terena plahi, a na travnjaku goropadni Branić, u Dinamo je došao još u ljeto 2018. godine, što znači da je u svakoj sezoni svog boravka u Zagrebu osvojio naslov prvaka. Uz dosadašnja 4 državna pokala upisao je i jedan trofej pobjednika kupa i 2 superkupa. Moharami je, dakako, i dio nezaboravne generacije koja je u sezoni 2018/19, dakle njegovoj prvoj po dolasku u Zagreb, izborila plasman u proljetni dio kalendara Europa lige, prvo europsko proljeće plavih nakon dugotrajnog čekanja. Zanimljiv je, štiklec, da je svoj premijerni europski nastup u Dinamovu dresa dočekao baš na proljeće. Osvanuo je u udarnoj postavi u nezaboravnoj pobjedi plavih protiv češke Viktorije PLC u Zagrebu s 3:0 u uzvratu 1/16 finala Europa lige nakon što su Česi na svom travnjaku dosegnuli prednost s 2:1. Štoviše, Moharami je u jesen 2020. u skupini Europa lige bio dio čvrstoga obrambenog reda koji je rušio rekorde. Primljeni pogodak u 76. minuti zadnjeg kola u skupini, u pobjedi protiv moskovskog CSKA s 3:1, spriječio je da u povijesti UEFA-inih natjecanja Dinamo postane jedina momčad koja je u svih 6 kola grupne faze uspjela sačuvati mrežu. Plavi su ipak postavili rekord, nijedna momčad nije toliko dugo bila bez primljenog gola u skupini i jednog UEFA-ina natjecanja. Dinamo je izdržao 525 minuta, što je 8 sati i 45 minuta igre. Moharami je pritom odigrao 4 od Dinamovih 6 utakmica u skupini. No, već početkom proljetne polusezone ozlijedio se u Maksimirskoj utakmici protiv Hajduka nakon čega je izbivao čak 7 mjeseci. U tom se razdoblju nakratko pokušao vratiti zaigravši u zadnjem kolu na proslavi naslova 2021. godine, ali sljedeći je nastup dočekao tek krajem kolovoza, što je de facto značilo da je pauzirao 7 mjeseci. Tomu je, uz 4 mjeseca posudbe u Lokomotivi u jesen 2019. najdulje izbivanje iz prve momčadi plavih. Ipak, leitmotiv njegove maksimirske karijere mogle bi biti 2 utakmice iz aktualne sezone, odigranih svih pola sata u produžetku u pobjedi protiv norveškog Bodø/Glimt s 4:1 u uzvratu play-offa Lige prvaka i potom, dakako, mjesto u udarnoj postavi u povijesnom slavlju protiv Chelsea s 1:0. Dragi Moha, od srca čestitamo na velikom jubileju i ulasku u respektabilni klub 100. plavoga kluba. Pretplatite se na kanal kako biste uvijek bili u toku s najnovijim vijestima o Dinamu.